Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na sat tehničke kulture 7. razreda. Ja sam Andreja Galijan Pucović, učiteljica tehničke kulture i informatike. U 5. i 6. razredu, prilikom izrade neke tehničke tvorevine, služili ste se gotovim crtežima. Danas ćemo naučiti samostalno nacrtati radionički crtež jednostavne tehničke tvorevine prema kojim se osmišljeni predmet može izraditi u našoj školskoj radionici. Za današnji zadatak treba će nam bilježnica i list papira A4 formata te pribor za tehničko crtanje. U vašem dosadašnjem školovanju stekli ste određena znanja i vještine iz tehničkog crtanja. Naučili ste i vjerujem da ste se mnogo puta i sami u to uvjerili da je tehničko crtanje bitan način komunikacije u tehnici. Na temelju prikazanih tehničkih crteža tijela, koje se sastoji od kvadra i na njega postavljenog valjka, ponovit ćemo naša dosadašnja znanja. Prije samog crtanja tehničkog crteža dobro je izraditi skicu, odnosno prostoručni crtež, kako bi stekli uvid u izgled onoga što ćemo kasnije crtati i samim time što manje pogrešaka raditi crtajući tehnički crtež. Tehničke crteže možemo crtati ručno koristeći pribor za tehničko crtanje ili pomoću nekog računalnog programa. Bilo da crtamo skicu ili tehnički crtež, moramo se pridržavati međunarodno propisanih normi ili pravila. Zašto je to važno? Ukoliko tehnički crtež crta tehnički crtač ili inženjer u Hrvatskoj, a izrađuje ga radnik u bilo kojoj drugoj državi, on mora znati pročitati taj crtež. Jedna od normi odnosi se na vrste crta i njihovu primjenu. Pa tako, neprekidnom širokom crtom crtamo vanjske bridove. Crpkanom širokom crtom crtamo nevidljive bridove. A neprekidnom uskom crtom crtamo pomoćne crte i kotiramo. Crpkano točkastu crtu koristimo pri crtanju simetrala ili središnjica. Tijelo koje vidite na slici prikazano je prostornom i ortogonalnim projekcijama. Naučili ste u prethodnoj lekciji da ponekad nema potrebe tijelo crtati u sve tri ortogonalne projekcije, već, kao u ovom slučaju, su dovoljne dvije, nacrt i tlocrt, jer sve potrebne dimenzije i izgled predmeta možemo iz njih pročitati. Kažemo da crtež moramo nacrtati u dovoljnom broju ortogonalnih projekcija. Prostorna projekcija se ne kotira, već kotiramo ortogonalne projekcije na način kako se to radi u strojarstvu. Prošlom lekcijom smo naučili i da nam simbol fi, kojeg pišemo prije mjernog broja, označava da se radi o kružnom presjeku određenog promjera. Uz crtež se piše i mjerilo u kojem je crtež nacrt. Ukoliko je moguće, najbolje je crtati u prirodnom mjerilu poput crteža na slici. Naučili ste također da su najvažniji dio tehničke dokumentacije tehnički crteži. Crtež koji prikazuje izgled gotovog predmeta ili redoslijed i postupke sastavljanja dijelova u cjelinu naziva se sastavni ili montažni crtež. Crta se ili prikazuje u prostornoj projekciji. Dijelovi predmeta označavaju se brojevima koje nazivamo pozicije. U pravilu se sastavni crtež ne kotira. Međutim, ako trebamo izraditi dijelove neke tehničke tvorevine, potreba nam je crtež koji prikazuje oblik i dimenzije svakog dijela zasebno. Ti dijelovi, odnosno pozicije, crtaju se u dovoljnom broju ortogonalnih projekcija, kako bi se ti dijelovi mogli izraditi u radionici.
Osobi koja izrađuje dijelove prema radioničkom crtežu nije potrebno nikakvo usmeno ili pismeno opisivanje izgleda dijelova, već sve potrebne informacije mora pročitati iz radioničkog crteža. Samim time, pozicije radioničkog crteža moraju biti kotirane. Prvo ćemo se upoznati s dijelovima radioničkog crteža i redoslijedom crtanja. Na papir najprije crtamo okvir kojeg odmičemo od lijevog ruba papira 20 mm, a sa svih ostalih strana 5 mm. Crta se neprekidnom širokom crtom. Vjerojatno se pitate zašto se okvir od lijevog ruba odmiče više nego od ostalih. Razlog je što se tehnički crteži često ulažu u mape zajedno sa ostalim dijelovima tehničke dokumentacije, pa se na tom prostoru buše rupe koje bi inače mogle oštetiti crtež. Sve ostalo crtamo unutar okvira da se okvir ne dodiruje. U donjem desnom dijelu ili preko cijele širine donjeg dijela okvira crta se tablica koja se sastoji od zaglavlja i sastavnice. Izgled zaglavlja nije točno propisan, a sadrži osnovne podatke o crtežu poput imena autora crteža, naziv onoga što crtamo, u kojem mjerilu crtamo itd. Iznad zaglavlja nastavlja se sastavnica koja sadrži podatke o pozicijama, naziv pozicije, koliko komada pojedine pozicije moramo izraditi, materijal od kojeg se pozicije izrađuju, te dimenzije svake pozicije. Sastavnica se popunjava odozdo prema gore radi lakšeg nadopunjavanja. I sastavnica i zaglavlje se popunjavaju uspravnim tehničkim pismom. Unutar okvira crtaju se i kotiraju tehnički crteži pozicija u dovoljnom broju ortogonalnih projekcija. Naš današnji zadatak biti će nacrtati radionički crtež prikazanog prometnog znaka. Kao što vidite, sastoji se od tri pozicije. Pozicija 1 predstavlja postolje, pozicija 2 stup i pozicija 3 predstavlja ploču. Prije crtanja crteža uvijek je dobro nacrtati skicu da znamo kako će nam tehnički crtež izgledati. Skicu možemo crtati u bilježnicu. Prilikom crtanja skice primjenjujemo norme tehničkog crtanja. Prvo crtamo poziciju 1, odnosno postolje. Kao što vidimo na sastavnom crtežu, pozicija 1 je lim koji je na dva mjesta presavijen i na sredini trebamo izbušiti provrt zbog spajanja zakovicama. Poziciju crtamo u razvijenom obliku u tlocrtu. Vidimo da se radi o pravokutnom obliku dimenzija 100 puta 50 mm. Neprekidnom uskom crtom ucrtali smo mjesta savijanja koja se nalaze 15 mm od rubova. Također, na sredini smo ucrtali mjesto bušenja. Za provrte manjih promjera ne moramo crtati kružnice, već dvama okomitim crtama označimo središte i iz središta izvučemo crticu pod kutom od 45 stupnjeva te upišemo veličinu promjera provrta uz korištenje simbola φ. Naš provrt je promjera 3,2 mm. Malo prije smo spomenuli da se pozicije crtaju u dovoljnom broju pravokutnih projekcija i da na temelju radioničkog crteža
moramo dobiti sve potrebne informacije o tome kako naša pozicija izgleda. Da ne vidite sastavni crtež, biste li znali točno kako vašu poziciju izraditi? Znate na kojim mjestima treba doći do savijanja. Ali, da li je vidljivo na koju stranu treba savijati lim? Na istu stranu? Ili možda jednu stranu prema gore, a drugu prema dolje? Pod kojim kutom izvršiti savijanje? Te informacije ne saznajemo iz ovog crteža. Zato treba nacrtati još jednu projekciju iz koje dobivamo nepoznate informacije. Iz ove projekcije je vidljivo, a to bi bio nacrt, da oba mjesta savijamo na istu stranu i to pod kutom od 90 stupnjeva. Tek sada imamo sve potrebne informacije kako izgleda pozicija 1. Na obje projekcije moramo ucrtati oznake da se radi o poziciji 1. Idemo na poziciju 2, odnosno stup. Radi se o dugom i uskom komadu lima koji je na jednom mjestu presavijen, a na dva mjesta treba doći do bušenja provrta zbog spajanja sa ostale dvije pozicije. Radi se o pravokutniku dimenzija 150 puta 10 mm. Mjesto savijanja se nalazi 20 mm od ruba. Na sredini presavijenog dijela nalazi se provrt fi 3,2 mm zbog spajanja sa postoljem. 10 mm od drugog ruba nalazi se drugi provrt istog promjera zbog spajanja sa pločom. Koja nam informacija ovdje nedostaje? Ponovno nam iz te jedne projekcije nije vidljivo pod kojim kutom se vrši savijanje, pa moramo nacrtati još jednu projekciju iz koje je vidljivo da se radi o savijanju pod 90 stupnjeva. Također, upisujemo oznake za poziciju 2. Kod pozicije 3 dovoljno je nacrtati samo jednu projekciju iz koje dobivamo sve potrebne informacije. Dimenzije ploče su 50 puta 50 mm. Na sredini je provrt promjera 3,2 mm. I naravno, moramo upisati oznaku za poziciju 3. Naša skica je gotova i spremni smo za crtanje radioničkog crteža. Radionički crtež crtamo na papiru A4 formata. Prilikom svake faze crtanja pauzirajte video da lakše pratite redoslijed crtanja. Prvo crtamo okvir, kao što smo rekli, 20 mm. od lijevog ruba papira i 5 mm od ostalih rubova. Nakon što smo nacrtali okvir, crtamo zaglavlje i sastavnicu u donjem desnom dijelu. Zaglavlje i sastavnicu nacrtajte prema prikazanim dimenzijama. Popunite je uspravnim tehničkim pismom. Slijedi crtanje pozicija na temelju skice u mjerilu 1:1. Crtimo ih priborom za tehničko crtanje tako da nam crteži ne dodiruju okvir. Poštujemo dimenzije svake pozicije koje smo nacrtali na skici, te poštujemo i norme tehničkog crtanja.
Pazimo na vrstu crte. Pazimo na paralele i okomice, odnosno ispravno korištenje dva trokuta. Pazimo na pravila kotiranja. Prvo crtamo razvijeni oblik pozicije 1, nakon njega i drugu projekciju pozicije 1. Slijedi na isti način crtanje pozicije 2, te na kraju pozicije 3. I naš radionički crtež je gotov. I za kraj, pripremila sam vam dodatnu vježbu. Vaš zadatak je skicirati te nacrtati radionički crtež prikazane vješalice. Kao što vidite, sastoji se od dvije pozicije, koje su međusobno spojene zakovicama. Pozicija 1 ima i provrte za montažu na zid. Dimenzije vješalice odredite sami kako bi vješalica bila funkcionalna. Želim vam mnogo uspjeha prilikom crtanja te vas pozdravljam do sljedeće video lekcije.